15. veljače podnešena je aplikacija za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji i tu će zasigurno nas očekuju zapravo, već sudjelujemo određenim reformskim procesima, zasigurno nas očekuju reformski procesi, ali koji će uistinu izravne ili neizravne implikacije imati na vas gospodarstvenike i na gospodarstvo u cjelini. A posebno kada budemo evo, i korisnici onoga što često sada možemo slušati kako su naše zemlje u okruženju, posebno Republika Hrvatska koja je postala članica, koliko su i na koji način imali pristupe fondovima. Kada ćemo mi biti članica, ajde, vidjet ćemo, ali u biti već sada se moramo spremati da budemo aktivna članica, pa uključujući lokalnu zajednicu, odnosno jedinicu lokalne samouprave, pa sve do države. Ali evo, možda najrelevantnija osoba koja nam može nešto više reći upravo u kontekstu, evo, našeg novog puta, da ga tako nazovemo, jeste predsjedatelj predsjedništva gospodin Dragan Čović, koji je i osobno podnio aplikaciju Bosne i Hercegovine za članstvo u Europskoj uniji. Pa gospodine Čović, izvolite. Hvala lijepo. Pa, dragi prijatelji, uvaženi dame i gospodo, evo, dobro večer i samo par riječi, jer bilo je dosta drugih izlaganja. Meni je zadovoljstvo da sam u svom širokom brijegu i prije svega među gospodarstvenicima širokog brijega, a s toga jedna posebna zahvala Miri, našem gradonačelniku, što je organizirao jedno ovako veče i evo, između ostalog, me pozvao da budem nazočan. O rezultatima, evo, vidjeli ste iz ovih grafika sve što je prikazano ovdje, ja ne trošio riječi, ali hoću ovo jednoj malo tjednici koja je moderator kazao. Ja mislim da nema nijednog razloga da Široki Brijeg bude najrazvijenija općina u Bosni i Hercegovini, pa i šire. I tu je u biti jedan novi izazov za ovaj poduzetnički duh koji praktično pokazujete, jer volio bi čuti zašto bi to neko bio razvijeniji od Širokog Brijega. Ali to danas nizbliza nije tako, to se vidi iz ovih podataka. I jednostavno, bar danas kad smo u poziciji, da nema mjesta gdje nas nema u vlasti. A uvijek smo se pozivali kako neko drugi obnaša neke razine vlasti. I u Republici Hrvatskoj, u sva snalaženja i nasnalaženja, dolazi opet struktura koja je spremna do kraja pratiti probleme Hrvata Bosne i Hercegovine, bar u ovom infrastrukturnom dijelu i ono što je realan život, što značajno opterećuje naš prostor ovdje, misleći na naše zdravstvene institucije, prije svega naš sveučilišni klinički centar, naše sveučilište u Mostaru, kazalište i tako dalje. Ja mislim da će nam uveliko olakšati činjenica da mi na entitetskoj i na državnoj razini danas imamo dovoljno svojih ljudi koji, ako razumiju posao za koji su na neki način u poziciji da predstavljaju sve skupa nas, onda nema razloga da mi nastavimo mnogo, mnogo bolji ambijent od nas. Ostalo to je jednim malim potezom, evo, znam koji je to kazao, radila naša ministrica financija sa federalne razine, iako je to samo jedan mali korektiv nečega što već dugo vremena imamo kao problem. Ja sam uvjeren da činjenica da ovih dana mi prednjačimo u svim aktivnostima, misleći mi kad kaže na nas hrvatskog naroda, u svim aktivnostima kad je u pitanju naš euroatlantski put. Jer mnogi su nam zadnjih desetak godina stalno na neki način pridodavali neke druge obilježe našeg političkog djelovanja i zato nam je drago da smo uspjeli u sve opstrukcije vidne i one koji se možda i nisu prepoznavali, od strane čak i kolega s kojim sjedite, a i dobrog dijela onih koji izvana još ne razmišljaju o širenju Europske unije, uspjeli smo mi 15. predati tu aplikaciju ili zahtjev za članstvo, što u osnovi ništa ne znači. Do toga da mi trebamo danas stvarati ambijent, da osiguramo jednakopravnost svom narodu prije svega. I ta aplikacija, taj zahtjev za članstvo, prije svega je otvorio vrata da mi ovih dana intenzivno razgovaramo o izbornom zakonodavstvu, kako bi se kroz njega prepoznala mogućnost da hrvatski narod bira svoje predstavnike na svim razinama, da nikad više ne bi došli u situaciju da govorimo kako neko drugi nam nešto otežava. Ali to znači sad jednu mnogo veću odgovornost za sve nas koji predstavljamo bilo koju razinu vlasti, bez obzira na izvršna zakonodavna ili nekom političkom angažiranju, jer bojim se da to nismo do kraja svi ozbiljno shvatili. I to je vrlo jednostavno. Znači, onaj ko nije spreman raditi 24 sata, pa bolje da se skloni jer ima toliko mladih koji hoće raditi na uposleni danas, želji i afirmacije svega drugog i poziv, evo je učeras, svima njima da budu uz nas i jedan od projekata, je već spomenuto ovdje, fondovi kojima se mi možemo priključiti samom činjenicom da smo mi aplicirali, otvara se puno pretpostavke, jer budite uvjereni, mi ćemo do
kraja godine dobiti pozitivno mišljenje. Mi ćemo do kraja iduće godine postati kandidati za Europsku uniju. Ako se ne desi neki opći nered na širem prostoru, mislim da neće. Tako da onda i do nas, imamo li mi sad dovoljno tog kadra koji razumije šta znači taj proces. Bojim se da, kako smo radili do sad, nismo razumjeli da nam treba u svakoj općini bar po jedna ili dvije osobe koje mogu na jedan korektan način se pripremiti za jednu aktivnost ili jednu utakmicu koja znači svaki dan biti u Briselu, koja znači na vrijeme usvojiti, evo jedna od strategija ovdje spomenuta, i sve druge koje su nam nužne, da nas definiraju tu jednu modernu europsku sredinu. Jednako tako to mora biti na razini svake županije, bar županije gdje žive Hrvati, ili gdje smo mi na neki način više. I ne jedna osoba, nego ja mislim da nam trebaju par, dvije, tri osobe, jer ovo je proces koji će trajati jako dugo. Ostalo, imamo i našu Hrvatsku koja je ušla u Europsku uniju, pa vidite koliko stidljivo tek se dolazi i lagano do nekih sredstava Europske unije. Da ne bi mi stidljivo išli tim putem, ja mislim da je na vrijeme da se za to pripremimo, jer tamo objektivno postoji ogroman prostor, ako mi znamo šta se očekuje od nekoga ko želi aplicirati za neka sredstva. I s te strane, ja sam uvjeren da prostori da žive Hrvati u Bosni i Hercegovini, nažalost, oni su relativno zbijeni, jer u dobrom dijelu Bosne i Hercegovine Hrvati uopće nema. U Republici Srpskoj nas smo svedeni na 1,5-2%, ali ista situacija, da mi ne mislim, u Republiku Srpsku, ista je u Sarajevu, ista je u Tuzli, ista je u Zenici, ista je u Bihaću, ista je u Goražu, otprilike 1-2%. E sad, ajmo bar tamo gdje nas ima, pokazati nam praktično to učemo naprijed ovaj čitav proces. Ja sam siguran da ćemo to isto uraditi sa NATO savezom, da ćemo dobiti ovaj akcijski plan da ćemo aktivirati već u 6. mjesecu. I opet, ako ne budemo mi najviše vukli, ne toga neće biti ništa. A mi iz praktičnih razloga imamo više motiva da to radimo, jer Hrvatska je danas i članica Europske unije, NATO saveza, ostalo okruženje oko nas ide tim pravcem i zbog toga da razumijete radi čega mi ovoliko energije trošimo i što svakom živom prkosimo da bi taj proces bio što ubrzaniji i na neki način realan je upravo to. Što vjerujemo da isključivo nama, prije svega Hrvatima, Bosni i Hercegovini, kao najbolje odbrane narod odgovara sustav, jer u neuređenom sustavu nastaje. Teško ćete vi sve kvalitete koje imate i poduzetnički duh sutra moći aplicirati na mnoge tendere, natječaje koji se otvaraju, bez obzira koje se oblasti otvaraju, ako nismo dobro organizirani. Praksa pokazuje da se može, evo neki cijeli ovdje među nama, i u najtežim projektima, u najvišim standardima, biti u vrhu i nositi projekte, međutim, objektivno, ako se drugačije ne organiziramo, neće to ići baš tako jasno. I zbog toga mi je drago da ja skratim priču, da sam večeras ovdje s vama, prije svega to bude neka poticaj, da pokažemo da nam je stalo, jer mi možemo preživjeti ovdje na našim prostorima samo ako ima poduzetničkog duha, ako ima privatne inicijative, ako se takvim tržišnom prica. Mi nećemo preživjeti ako dalje nastavimo upošljavati ljude u javnim poduzećima i ovdje direktora javnih poduzeća, ako ih budemo upošljavali po općinama, po županijama, to je opasno. Sam taj novac koji mi objektivno možemo osigurati kroz institucije Bosne i Hercegovine, ja mislim da je mnogo korektnije usmjeravati na poticanje razvoja tržišnog gospodarstva. I naravno da je to opet jedan proces koji treba trajati jedno vrijeme, ali ga je vrijeme početi. Ja mislim da je upravo nama koji danas predvodimo politiku zadatak da taj proces otpočne i da na neki način krene potpuno drugim pravcima. Evo, ja vam želim da vi u vašim nakanama uspijete, a onaj mjeri u kojoj mislite da ja osobno ili neko u mojoj blizini može pomoći, stojimo 24 sata na dispoziciji. Svako vam dobro i živite.